Udruga Invalida Križevci osnovala je prije 4 godine socijalno poduzeće Hedona koje se bavi proizvodnjom čokolade. Trenutno zapošljavaju 9 djelatnika od kojih su 6 osobe s invaliditetom. Socijalno poduzeće Hedona osnovano je s ciljem zapošljavanja osoba s invaliditetom. Udruga Invalida Križevci hrabro je odlučila pokušati smanjiti velik broj svojih nezaposlenih članova. Ovo je prvi pilot projekt te vrste u Hrvatskoj. Ova djelatnost nije laka, to treba puno edukacije, znanja. Tako. Međutim, da, bilo je jako teško. Eto, mi smo ušli u taj svijet proizvodnje čokolada i pralina i započeli od 2013. Sa tom proizvodnjom, zaposlili pretežni dio osoba s invaliditetom. Tada je to bilo 9 osoba, 6 je bilo osoba s invaliditetom. Tu negdje sad smo i na toj brojci i za sad. Hedona je specijalizirana za izradu mliječne, tamne i bijele čokolade, te pralina s raznim punjenjima. Proizvode iz ovog mini pogona tržište je odlično prihvatilo. U našem pogonu imamo više vrsta čokolada, mliječne, tamne ili bijele 100 grama, 50 grama, može biti i manjih gramaža, praline sa različitih 7 punjenja, lom čokolada koja može biti bijela ili mliječna sa posebnom brusnice i lješnjaka. Ovako, znači, za posebnog klijenta je jedna rađena čokolada mliječna sa brončanim ili zlatnim sjajem, koja je otišla u Barcelonu i u Austriju. Ponosni su, znači, na sve naše čokolade, kombinacije prema željama klijenata, sve možemo, znači, iskombinirati kako si neko zamisli. Zaista moram reći da od početka radim sa tim osobama i vidim da su se zaista 100%, ako ne i 150% dali u posao, znači sa puno volje, entuzijazma, jako su vrijedni, pedantni. Naravno da nam je na početku svima bio potreban taj period učenja, savladavanja tehnike izrade čokolada i pralina, no međutim zaista smo svi to odlično svladali, ja skupa s njima. U pogonu radi 5 osoba s invaliditetom. Zdravka, Natalija i Miljenko ovdje su od početka, a Ivana je stigla prije 2 godine. Većini ih je ovo prvi posao u životu. Reci mi, što konkretno ti ovdje radiš? Kako izgleda tvoj dan? Za što si zadužena? Imaš neko posebno zaduženje ili kako? Ma ne, svi zajedno radimo sve. Znači, čistimo kalupe, lijevamo čokolade, kipamo, pakiramo i tako. A kada si došla tek, koliko ti je trebalo da se uhodaš? Je li ti bilo teško na početku? Pa malo je, bilo je teže. Što ti je bilo najzahtjevnije, recimo? Pa ne znam, lijevane čokolade dok još nisam onak pohvatala. Kako si onda uspjela to savladati? A eto, uz pomagače, kolege. Osim velikih tvrtki koje su im najveći kupci, čokolade iz Hedone rado kupuju i Križevčani. U drvenoj kućici na glavnom križevačkom trgu prodaje ih 29-godišnji Josip, kojemu je ovo također prvi posao. Ti ovdje radiš već 4 godine, je li tako? U ovoj kućici prodaješ čokolade i ostale slatke proizvode Hedone. Kako reagiraju Križevčani? Kupuje se? Pa, kupuju se. Zadovoljni, to nose za poklon. Tako da drugi ljudi vide naše proizvode da probaju, tako da su čokolade jako fine. Reci mi, je li ti ovo prvi posao? Jesi radio negdje već? Prvi mi posao. Jesi dugo tražio posao? Jesam. Koliko ti znači? Koliko ti se život promijenio od tada? Puno. Puno mi znači. Puno svega. Do kraja godine Hedona planira otvoriti čoko bar u središtu Križevaca. Time će se otvoriti i nova radna mjesta za osobe s invaliditetom. Kako bi se plan realizirao, pokrenuta je crowdfunding kampanja. Cilj je prikupiti $5000, a svako tko se odluči poduprijeti projekt dobit će zahvalnicu ili slatki poklon iz Hedone.